svima. Zadovoljstvo mi je biti ovdje u Šibeniku. Dolazimo sad iz Zadra. Obilazimo ovu 9. izbornu jedinicu. Nakon toga idemo u Split. Čast mi je ovdje podržati ove ljude koji su sada tu iza mene, posebno dakle mog prijatelja i saborskog kolegu Miru Bulja. Mislim da ljudi u 9. izbornoj jedinici imaju lagan izbor. Imaju priliku izabrati čovjeka koji je dokazao da je uvijek bio na njihovoj strani, ne samo on, nego i svi ljudi na listi, ali posebno on. Dakle, i kao saborski zastupnik koji je otvarao mnoge probleme cijele Dalmacije. I govorili su, Miro Bulj je populist. Miro Bulj dobro govori, ali sve što priča neće provesti u djelo. Ali kada je preuzeo odgovornost u Sinju, pokazao je da to nisu prazne priče. Dakle, drugi vam prodaju bajke, pričaju o rastu plaća, pričaju o demografskim mjerama. Sve to Miro Bulj kao gradonačelnik proveo u Sinju, gdje ima najnižu stopu poreza na dohodak. Nitko nije išao niže u Hrvatskoj, 18%, zbog čega su ljudima rasle plaće. I netko bi očekivao kad snizite poreze, onda nema novca u proračunu, ali u Sinju se pokazalo drugačije. Ne samo da su plaće građanima narasle, nego je Miro dodatni novac usmjerio u demografske mjere, besplatan vrtić, najveći grad u Hrvatskoj koji ima besplatan vrtić, najsnažije demografske mjere, odgojiteljice imaju najveće plaće u Sinju, svi studenti, pazite, svi studenti imaju stipendije, imaju plaćen prijevoz do mjesta studiranja, tako da je pokazao na koji način se vodi grad. Iste politike, taj sinjski poučak ćemo primijeniti i na području cijele naše domovine kada preuzmemo odgovornost. Most ima najsveobuhvatniju strategiju demografske obnove u kojoj je i jedinstveni dječji doplatak, u kojem je državni zajam za rješavanje stambenog pitanja naših obitelji, gdje bi se po 20% opraštao zajam za svako dijete koje imate u obitelji. Isto tako predviđeno je 600-satno radno vrijeme za naše majke, 308 eura za baka servis, tako da predvidjeli smo čitav niz mjera koje ćemo implementirati.